Svake godine 7. travnja se obilježava Svjetski dan zdravlja. Dom zdravlja, odnosno patronažna služba, svake godine održava negdje na drugoj lokaciji neku javnozdravstvenu akciju. Obično se to odnosi na mjerenje razine šećera u krvi, krvnog tlaka, davanja savjeta danas koliko je važno zapravo voditi brigu o svome zdravlju. Poruka je zapravo Svjetske zdravstvene organizacije da svatko ima pravo na jednako zdravlja svugdje. To je bilo usvojeno još 2015. godine na konferenciji Svjetske zdravstvene organizacije i sad je to kao ove godine posebna poruka svim u biti ustanovama koje na neki način vode brigu o zdravlju.